U kasnu jesen 1971. Josip Broz Tito odlučio je silom suzbiti Hrvatsko proljeće. Široki nacionalni i demokratski pokret u Hrvatskoj pod vodstvom partijskih dužnosnika Savke Dapčević-Kučar i Mike Tripala. U tome imao punu potporu fanatično odanog vojnog vrha i starih dogmatskih snaga. Za njih su svaki pokušaj reforme federacije i demokratizacija političkog života značili početak propasti komunističke Jugoslavije. I dvije supersile, Sjedinjene Države i Sovjetski savez, podupirali su Tita. Temelj njihove trajne politike bilo je očuvanje cjelovitosti Jugoslavije u postojećem svjetskom poretku. U takvim okolnostima, 23. studenoga 1971. u Zagrebu je izbio studentski štrajk, posljednji i dramatični pokušaj da se postignu glavni ciljevi Hrvatskog proljeća. Studentsko vodstvo, u kojem su glavnu riječ imali Dražen Budiša, Ante Paradžik i Ivan Zvonimir Čičak, za svoj buntovni prosvjet izabralo je parolu Hrvatskoj njezine devize, što je bio zahtjev hrvatske vlade, a i Tito mu je bio sklon. Studenti su iz početka na svojim masovnim zborovima izražavali punu potporu hrvatskom vodstvu. No ono se zbog nekontroliranog štrajka našlo na opasnom raskrižju. Studente nije moglo otvoreno napadati jer bi se kompromitiralo u narodu, pa je danima upozoravalo da su njihove namjere dobre, ali da je izabran pogrešan put. Smatralo se da studentski prosvjedi još više mogu izazvati Tita, što bi dovelo do sloma cijelog pokreta. Naposljetku su studenti otkazali savezništvo s Mikom i Savkom. Dražen Budiša je otvoreno izjavio da hrvatske politike nema i da je ona najobičnija fikcija i iluzija. No Tito je već prije odlučio. Hrvatsku treba silom pokoriti. Nedugo poslije obračuna u Karađorđevu, studentski prvaci su uhićeni, a cijelu Hrvatsku je zahvatio val čistki u kojem je osuđeno 2000, a smijenjeno oko 5000 ljudi. Ipak studentski štrajk je pokazao da u Hrvatskoj postoje snage koje ne žele samo reformu federacije, nego i osamostaljenje Hrvatske u nekim pogodnim vremenima.